Slavljem juniora Hajduka završen je prvi međunarodni nogometni turnir Hrvoje Čustić koji je od 11. do 16. travnja održan na području Zadarske županije. Mladi su Splićani u finalu bili bolji od Osijeka rezultatom 2-0 i tako prvi podigli trofej koji nosi ime Zadarskog 12. anđela. Turnir u spomen na nekadašnjeg igrača nogometnog kluba Zadar i mladog hrvatskog reprezentativca koji je tragično stradao 2008. godine na prvoligaškoj utakmici između Zadra i Cibalije, pokrenut je na inicijativu Nogometnog saveza Zadarske županije i organiziran pod visokim pokroviteljstvom Hrvatskog nogometnog saveza, a u suradnji s gradom Zadrom, općinama Poličnik i Polača te HNK Zadrom. Prvo izdanje okupilo je 12 momčadi uzrasta do 18 godina iz Hrvatske, Austrije, Ukrajine, Mađarske te Bosne i Hercegovine. Iako je od Hrvojeve tragične smrti prošlo već 15 godina, pokretanje turnira međunarodnog karaktera njemu u čast s ciljem da postane tradicionalan, još je jedan dokaz koliki je trag Hrvoje ostavio u zadarskom i hrvatskom nogometu. Sve što je dobro, nije kasno. Mislim da je ovo početak i da ovo treba postati jedna tradicija i da ovaj turnir bude onda i kad nas ne bude bilo. Sam turnir otvoren je utakmicom mladih momčadi HNK Zadra i Hajduka u prelijepoj atmosferi pred oko 1500 gledatelja na zadarskim stanovima. Bila je to ujedno i prva utakmica skupine A u kojoj su bili još HNK Šibenik te mađarski Eto FC Džer, a koja se osim na stanovima igrala i na igralištu s umjetnom travom športskog centra Višnjik. Skupina B u kojoj su bili Osijek, Varaždin i mađarski Ferencvaroš te austrijski Sturm Graz odigrana je na igralištu Dragovoljca u Poličniku koji se pokazao izvrsnim domaćinom. Skupina C u kojoj su bili ukrajinski velikan Šahtar Donjeck, Široki Brijeg, Rijeka i Lokomotiva igrala se na igralištu Bičine u Polači. Svih pet utakmica u Polači su odigrali mladi nogometaši Lokomotive predvođeni trenerom Nikicom Jelavićem, koji su na kraju pobjedom protiv mađarskog Džera od 2-1 osvojili treće mjesto. Rezultatski jako sam zadovoljan, ljudi su nas stvarno jako lijepo primili, tu smo se domaćili, kao što smo rekli, pet utakmica smo odigrali, tako da već smo dogovorili do godine danas opet ovdje stave jer stvarno jedan prekrasan doček smo imali ovdje. A veliko finale na stanovima između Hajduka i Osijeka obilježila je nevjerojatna priča o dvojici trenera, Hajdukovog Luka Vučke te Osijekovog Ivana Lajtmana. Obojica su, naime, bivši suigrači Hrvoja Čustića s kojim ih je vezalo i prijateljstvo pa je za njih ovaj turnir bio nabijen i posebnim emocijama. Pa ja sam tu pričao sa nekim prijateljima, pošto imam puno prijatelja u Zadru i ja sam rekao ocjena od 1 do 10, 11. Praktički Luka i ja, ova dvojica koji smo igrali s njim, da smo dogovorili ove finalne utakmice. Mislim da, nam je kakav je Čusta bio zafrkant, veseljak, mislim da nam je to oni priredio danas. Na terenu finalni susret obilježio je dvostruki strijelac Karlo Antunović koji je isto napravio i u polufinalu te turnir završio kao najbolji strijelac 5 pogodaka. Sve je bilo vrhunska organizacija, stvarno top i uživali smo biti ovdje na ovom velikom turniru. Iz redova Hajduka stigao je i najbolji vratar turnira Marin Biočić. Sasvim logično s obzirom da Splićani u pet utakmica nisu primili ni jedan jedini pogodak. Jako sam zadovoljan i nadam se da će se u što većem broju prijavljivati ljudi i da će u narednim godinama također živjeti ovaj turnir. Najboljim igračem turnira proglašen je igrač Osijeka Filip Mažar. Organizacija je bila jako dobra, samo što je to u 5 dana, 5 utakmica, ali uspjeli smo se regenerirati. Eto, finale nažalost nismo pobijali, ali nema. Jako mi je drago što sam bio najbolji igrač, dao sam sve od sebe, ali htio bih pohvaliti ekipu što se mi opružili sve. Nakon svega, puno razloga za zadovoljstvo imao je i prvi čovjek Nogometnog saveza Zadarske županije, Darko Banić. Temelji su udareni, a uspješna organizacija i zadovoljstvo svih sudionika garancija su kako će turnir u svojim nadolazećim izdanjima biti samo bolji.